drago mi je da se u Hrvatskoj nađe ljudi pothvata koji bi željeli pripomoći boljitku općega stanja, a kad se to događa po apostolatu ili po duhovnosti, po zagovoru ili po uzoru na blaženog Lojzija Stepinca, onda to sigurno ima posebnu važnost. Nalazimo se pred jednom osobom koja je obilježila ne samo jedno povijesno razdoblje vis-a-vis povijesti događaja, bilo političkih, bilo društvenih, nego se nalazimo pred jednom osobom koja je te događaje i te povijesne datosti suočila snagom svoje vjere, pouzdanja u Boga i kao sin hrvatskog naroda koji je bio svjestan pripadnosti svojemu narodu, kojim je uvijek želio samo dobro i kojega je ljubio nad naravnom ljubavlju. Njegovo rodoljublje se ne može poistovjetiti s nekakovim političkim nijansama, niti predrasudama, jer je on znao da pravo rodoljublje proizlazi od Boga, Boga stvoritelja čovjeka, jednako tako po uzoru na Isusa koji je ljubio svoj narod. On nije bio anacionalan. Anacionalni su često puta oni koji su trubili u ime hrvatskog naroda, a radili su protiv njegove dobrobiti i protiv njegovog prosperiteta. Želio bih uključiti nadbiskupa Stepinca u jednu veliku želju, ne samo njegovu, nego i cjelokupnog naroda, da stvori i sačuva svoju samobitnost. Zanimljivo je da je kralju Aleksandru u lice uspio reći da ima poštivati volju hrvatskog naroda i on sam se ne stidi što ga rodila Hrvatica majka. Želio bih reći da je slično progovorio i Titu u lice, da je na suđenju, govoreći o svojem rodoljublju, rekao da bi bio ništarija da nije osjetilo bilo hrvatskog naroda koji ima pravo na svoju slobodu i samostalnost kao i svaki drugi narod. Znakovito je te riječi upisao i na epitaf za svoj grob, ili dr. Ivandija želio da baš te riječi budu na njegovome grobu: mrzio sam pravdu, ljubio sam pravdu, a mrzio nepravdu, a u ljubavi prema hrvatskome narodu ne dam se od nikoga natkriliti. Nije to natkriljenje bilo u nečemu da se izdizao iznad svojega naroda, nego da se promakne vrijednosti u narodu, kao što su život, kao što je obitelj, kao što je pa i školstvo, znanost. Želio bih reći da je rijetko tko uložio toliko u prosperitet, pa i hrvatske kulture. Da nije bilo njega, upitno je bila rodila hrvatska enciklopedija koju je on s doktorom Ujevićem zapravo započeo i prvi veći kapital odvojio upravo on sam. Drugo, pojavak i povratak krstionice Kneza Višeslava iz Venecije u Zagreb, hrvatski narod duguje intervencijama nadbiskupa Lojzija Stepinca. I drugi događaj, da ne govorimo o glagoljici i svega onoga što je učinio za duhovnu i moralnu obnovu hrvatskog naroda, posebno kroz obnovu svetišta Majke Božje Bistričke, Ludbreškog svetišta Predragocjene krvi Kristove i drugih pothvata. No, ono što je on znao i što je činio, da ne može biti prosperiteta naroda, niti mu se može duhovno pomoć, ako prije toga nije i materijalna strana života osigurana. Međutim, da bi se to moglo u pravdi istini dogoditi, potrebno je da oni koji vode narod imaju pred sobom opće dobro. Jer, kako je on i sam u jednoj propovjedi rekao, ima ih kojima rodoljublje služi samo zato da napune svoj džep, a nije im do dobrobiti naroda. Zato je on, služeći se katoličkom moralkom, naukom, upravo proizašlim iz objave, gdje svi imaju pravo na opća dobra, gdje mora biti zaštićeno ne samo čovjekovo biće, nego i čovjekov imetak, privatno njegovo vlasništvo, a to da je onda proizveo i zaključak pravo na odgajanje djece, na kršćanski vjeronauk, na sve ono što danas u društvu našemu hrvatskom, nažalost, nailazi na protivnosti. Stoga govorenje o blaženom Lojziju Stepincu uključuje toliko energije, toliko snaga koje bi mogle biti obnovne i pripomoći da se ponajprije dobije kvalitetniji, novi i bolji čovjek.
a novoga i boljega čovjeka nema bez pogleda na onoga koje je čovjeka stvorio Bog. Zato je on, gledajući na samu strukturu života, želio da kršćanska misao bude prepoznata u društvu i da je društvo vrednuje, cijeni i prepoznaje. Stoga i kad radimo na postupku da se Stepinca proglasi svetim, mi nećemo ništa dodati njegovoj svetosti, ali ćemo se posvijestiti kako je iz crkve u Hrvata, iz hrvatskog naroda, ponikao jedan čovjek koji služi na čast tome narodu i toj crkvi i koji je postao baština čovječanstva jer je cijenio život kako sinova i čeri hrvatskog naroda, tako i Židova, i Srba, i Slovenaca, i Poljaka, i svih drugih naroda čiji je život u datim okolnostima bio ugrožen. Jer je znao da je ljubav prema bližnjemu istovjetna ljubavlju prema Bogu. Od toga proizlazi njegova veličina koju je teško nadmašiti, ali u kojoj se potrebno kao u ogledalo ugledati. Hvala. Ja. Hvala.